Odlazimo do Pule gdje su laburisti također izrekli ne tom paketu zakona. Ondje je Branko Biočić. Čemu se laburisti protive? Hrvatski laburisti i Stranka rada smatraju da će novi paket zakona, odnosno Zakon o radu, Zakon o mirovinskom osiguranju i privremenim poslovima, smanjiti dosadašnja prava građana. Oni također ističu da vladin paket zakona donosi 56-satni radni tjedan bez jasne definicije o preraspodjeli radnog vremena. A osim toga i muškarci i žene morat će u mirovinu sa 67 godina života. Oni također ističu da se uvodi mogućnost privremenih poslova, ali će se mirovinski doprinosi, odnosno doprinosi, morati plaćati putem posebnih kupona, što će, kako kažu laburisti, donijeti do nesigurnosti radnog mjesta. Toni Tonković ima 23 godine i 5 godina radnog staža, uglavnom kao konobar. Donese li se novi zakon, u mirovinu će za 44 godine. Hoće li tada moći konobariti? Ne bi izgledalo lijepo ni za goste, ni za mene možda, pa tako da vidit ćemo. Dugo je to. Ni laburisti se ne slažu s time. Građanima su na pulskoj tržnici dijelili letke i izrekli svoje protivljenje novom paketu zakona koji predviđa 56-satno radno vrijeme te rad do 67 godina starosti. Mi smo ispod europskog prosjeka po životnoj dobi, a u Europi je prosjek rada 65 godina, mi to dižemo. A prije 2 godine ili 3 godine smo već podigli za žene sa 60 na 65. Lupanjem po bačvi građani su mogli izreći svoje neslaganje sa zakonom. A čujte, mladi nemaju zaposlenje, stari ljudi normalno bi ranije u mirovinu, neko je zdravstveni razlog, a neko zašto je izrađen. Ja sam u mirovini, zaslužena, ali mi je žao naše djece i mladih koji će brižni morati biti na birovu, a stari će raditi skoro do 70. Ima i onih koji su za takvu opciju. Sve ovisi koji posao radite. Ako radite na baušteli ili ako radite u rudniku, onda sigurno do 70 nije, ali ako radite jedan posao koji je kreativan i koji nije previše težak, ja mislim da je dobro da čovjek može raditi. No za laburiste dvojbe nema. Novim paketom zakona vlada je uništila tržište rada i dostojanstvo radnika. Stoga će mu se usprotiviti i u Saboru.